Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Vrijeme je za dnevnik Plave Vinkovačke televizije. Evo što večeras donosimo. U osnovnim i srednjim školama sutra započinje štrajk. Mirenje sindikata i vlade nije uspjelo. Kreće obnova zgrade u kojoj je smješten Arhivski sabirni centar Vinkovci. Projekt obnove vrijedan 1.800.000 kuna trajeće 2 godine. U Vinkovcima svečano otvorena smotra školskih zadruga. Kreativnost mladih zadrugara vidjela se na svakom koraku. Ovo smo radili od gline, kao neke slagalice. Ovo su morčići od papira, a ovo su okrilice. Polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća u Tompojevcima obilježen dan stradanja mještana u Domovinskom ratu. Moj muž je isto poginio, pronašla sam ga u bunaru u Čakovcima, nažalost, ali s tim eto, rešila sam problem da bi negdje imala svijeću upaliti. Dugo očekivani film iz režije Antuna Vrdoljaka, General, prikazan u Vinkovcima u okviru 3. filmskog festivala glumca. U osnovnim i srednjim školama sutra započinje štrajk, najavili su čelnici većinskih školskih sindikata nakon neuspjelog mirenja s vladom koja je odbacila njihove zahtjeve za 6%-tnim povećanjem plaća u školstvu. Proces mirenja između Nezavisnog sindikata zaposlenih u srednjim školama Hrvatske i Sindikata hrvatskih učitelja s jedne strane i vlade s druge završio je neuspješno. Nakon drugog kruga mirenja vlada nije udovoljila njihovim zahtjevima za povećanjem koeficijenata složenosti poslova u sustavu obrazovanja od 6,11%. Štrajk započinje sutra 10. listopada u osnovnim i srednjim školama, najavio je sindikalista Branimir Mihalinec, te istaknuo da će sutra svo nastavno i nenastavno osoblje u osnovnim i srednjim školama štrajkati. Štrajk se zatim od petka nastavlja cirkularno svaki dan u određenim županijama do ispunjenja sindikalnih zahtjeva. U Vinkovcima je potpisan ugovor o energetskoj obnovi javne zgrade u samom središtu grada. Riječ je o zgradi arhiva na adresi Duga ulica 2. Nositelj projekta je grad Vinkovci, a isti je sufinancirala Evropska unija iz Evropskog fonda za regionalni razvoj. Ljepši i ugodniji prostor za rad svi djelatnici arhiva mogu očekivati kroz najkasnije 24 mjeseca koliko je predviđeno da će projekt trajati. Realizacijom projekta energetske obnove zgrade arhiva provešće se mjere energetske obnove javne zgrade te će se povećati energetska učinkovitost. Cilj projekta je smanjenje potrošnje energije za grijanje na godišnjoj razini za 84,45%, što će smanjiti i emisije CO2 za gotovo 76%. Kao i svi projekti koje radimo u energetskoj obnovi, naravno doneće one benefite gdje je cilj da se smanji utrošak energije u svim našim objektima. Gradonačelnik je istaknuo kako radove na obnovi zgrade arhiva provodi tvrtka registrirana na području Vukovarsko-srijemske županije, što potiče opći gospodarski razvoj, ali i smanjenje nezaposlenosti lokalnog stanovništva. Svi ovi projekti, to volim istaknuti, imaju i jedan drugi svoj značaj gdje oni potiču naše gospodarstvo, gdje na taj način svi oni radovi koji su u tom nekom javnom sektoru doprinose da se gospodarstvo budi, da se diže, te da sve više zapošljava. Unutrašnjost zgrade arhiva nedavno je obnovljena, a vanjska obnova kreće ovih dana. Ljepši i ugodniji prostor za rad svi djelatnici arhiva mogu očekivati najkasnije kroz 24 mjeseca, koliko je i trajanje projekta. Vrijednost projekta energetske obnove je 1,8 milijuna kuna. Početak kao i završetak radova možemo očekivati u što skorijem roku. Treba imati u vidu da dolazi zima, ali mi ćemo kao i sve dosadašnje projekte odraditi u roku i sa zadovoljavajućom kvalitetom. I sad se tu nalazi trenutno najvrijednije gradivo grada Vinkovaca i zapravo to je vinkovačka prošlost. Sa ovim projektom energetske obnove
zapravo će se bitno unaprijediti djelatnost arhiva. Arhivski sabirni centar Vinkovci djeluje u sklopu Državnog arhiva u Vukovaru. Velikim naporima arhivski postav koji pripada Vinkovcima vraćen je u grad na Bosutu. Isti od velikog značaja za povijest grada, a sada mu je osiguran i primjeren prostor. U organizaciji Agencije za odgoj i obrazovanje Hrvatske udruge učeničkog zadrugarstva i škola domaćina Smotre osnovne škole Matija Gubec iz Jarmine i poljoprivredno-šumarske škole Vinkovci svečano je otvorena 31. Smotra učeničkih zadruga Republike Hrvatske u Vinkovcima. Na Smotri se predstavljaju 64 najbolje učeničke zadruge iz Hrvatske i 4 iz inozemstva, a na posebno uređenim izložbenim prostorima svoj rad, proizvode i usluge učeničke zadruge predstavile su svim sudionicima te građanima Vinkovaca i okolice. Manifestacija posvećena učeničkoj kreativnosti i vrijednim školarcima ponovno u Vinkovcima. Naime, mladi zadrugari i ove su godine svim sudionicima, učenicima osnovnih i srednjih škola, te građanima Vinkovaca predstavili svoje najbolje proizvode i prikazali praktične radove i postignuća svoje zadruge. Imamo, znači, blagi ocat od 4 lopova, znači od začinskog bilja. Imamo ocat koji je malo onako jači, ljuči. Imamo čaj, inače imamo i kekse, ali nismo stigli to sve pripraviti, pa imamo tu samo ocat i čaj. Ovo je 31. smotra, većina smotri do sada je bila dolje na obali, po moru. Mi smo organizacijski, evo, rekli bi, prošli od juga do sjevera obale. I prošle godine kad smo prvi put došli u Vinkovce, svi su rekli nikad ljepše, nikad bolje, pa smo to ponovili, opet smo došli ovdje u Vinkovce i zaista smo, evo, prezadovoljni. Kreativnost i inovativnost mladih zadrugara vidjela se u svakom izložbenom prostoru. Bilo je tu vrlo maštovitih, ukrasnih i uporabnih predmeta od keramike, stakla, drveta, čipke, meda i tekstila, pa sve do čajnih mješavina i domaćih sapuna, ulja i octa, koje su pripremile vrijedne ruke mladih zadrugara. Ovo smo radili od gline, kao neke slagalice, ovo su morčići od papira, a ovo su ogrlice. Sve je na prodaju i sve je izložbenog karaktera, da. Cijene su simbolične ili? Tek toliko da nešto za škole zarade, da mogu raditi nešto dalje. U učeničkim zadrugama učenici stječu i primjenjuju znanja, stječu radne navike kroz učenje, shvaćanje i razumijevanje. Potom ovladavaju cjelovitim proizvodnim procesom, a posebice razvijaju i njeguju svijest o načinu održavanja prirodne ravnoteže. Naša škola uglavnom sva sudjeluje. Imamo 78 djece koja stalno rade i svi ostali koji se uključuju od djelatnika škole pa do sve djece. Svaka županija bila je predstavljena u zasebnom izložbenom prostoru, a posebno su bile zanimljive i pokazne kreativne radionice, izrade uporabnih i ukrasnih predmeta koje će za sve sudionike i posjetitelje biti otvorene tijekom 2 dana trajanja smotre. Stavljam kadulju, lavandu, majčinu dušicu i sve ih vežem sa likom, znači to je ovo. A prvo, inače, u bocu stavljamo češnjak, čili papričice i papar. Sve je domaće, pretpostavljam. Da, sve je iz školskog vrta i sve je iz eko uzgoja. Za kraj dodajemo i to da su se na smotri predstavile 64 najbolje učeničke zadruge iz Hrvatske. Od toga je 8 škola iz Vukovarsko-srijemske županije te 4 škole iz inozemstva. Danas završava Europski tjedan regija i gradova u Briselu, koji traje od 7. do 9. listopada, a tijekom kojega su se u zajedničkom uredu u Briselu okupila izaslanstva svih 5 slavonskih županija, okupljenih u okviru Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem. Nakon svečanog otvaranja Europskog tjedna regija i gradova, u popodnevnim satima predstavnici svih 5 slavonskih županija održali su zajednički sastanak sa hrvatskim zastupnicima u Europskom parlamentu, te su iznijeli svoja očekivanja kako od zajedničkog ureda, tako i od njih kao zastupnika u cilju ostvarivanja zajedničkih strateških ciljeva. U idućoj financijskoj perspektivi najavljuju se nepovoljniji uvjeti sufinanciranja koji idu na štetu jedinice lokalne uprave i samouprave, te je zatraženo od naših zastupnika da ulože dodatni napor da se stopa sufinanciranja za njih ne udvostruči sa 15 na 30%, jer bi u tom slučaju mnogi projekti
projekti bili dovedeni u pitanje. Evropski tjedan regija i gradova, inače je najveća evropska javna manifestacija te vrste. Početkom listopada oko 6000 sudionika i 600 govornika iz cijele Europe i šire tradicionalno se okuplja u Briselu na programu koji sadrži oko 100 radnih sastanaka, izložbi i događanja namijenjenih umrežavanju, a čija je tema razvoja regija i gradova. Program se svake godine prilagođava specifičnim pitanjima koja su na dnevnom redu Europske unije. Mislim da je bilo neophodno napraviti ovu jednu simbiozu između pet županija kako bi prepoznali i svoje interese, ali i zajedničke interese svih pet županija i prezentirali ih, a time i lakše ostvarivali i nastupali zajednički i u konačnici došli do krajnjega cilja. Pa naravno, ja bih rekao da je to sve krenulo kroz projekt Slavonija i zajedničkim takvim nastupom prema u samoj Hrvatskoj, kroz ove sastanke savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem, kojih imamo nekoliko puta godišnje, gdje imamo sastanke i sa predsjednikom vlade i sa resornim ministrima, sigurno da imamo više prilike spominjati svoje probleme i svoje strateške ciljeve i projekte. Polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća podnos spomen ploče u središtu naselja Tompojevci obilježen je Dan stradanja za sve poginule i nestale iz Domovinskog rata s toga područja. Za sve poginule služena je sveta misa u crkvi Svete Marije Magdalene u Tompojevcima. Na današnji dan u Tompojevcima je poginulo 7 osoba, a za nekima se još uvijek traga. Okupljene obitelji, udruge branitelja, županija i ostali odali su počast i prisjetili se onih koji su svoj život dali za Hrvatsku. I 28 godina nakon početka Domovinskog rata mještani Tompojevaca prisjećaju se svojih najmilijih koji su svoje živote dali u obrani domovine. Moj muž isto poginuo, pronašla sam ga u bunaru u Čakovcima, nažalost, ali s time eto, rešila sam problem da bi negdje imala svijeću upaliti. Više to nisu rane, kako kažu, sada su ožiljci. U ime stradalih, a kojih je u Tompojevcima 7, upaljene su svijeće i položeni vijenci. Da se sjećamo, da se sjetimo svih ubijenih, da se sjetimo stradanja, boli, svega onoga što se kroz Domovinski rat odvijalo na našem području. Malo su emocije koje izlaze na vidjelo kad se sjetiš tih dana gdje smo bili u šumi Jelaš, ja pa posle otišli do Iloka i sa Iločkim konvojem izašli ja u slobodni dio Hrvatske. I baš kao i u svim drugim mjestima istočne Hrvatske, čiji mještani iz jeseni u jesen obilježavaju obljetnice stradanja, i Tompojevčani su još jednom ukazali na činjenicu o neosuđenim zločinima i nerasvjetljenoj istini. Ubijeni su, još uvijek imamo jednu osobu koja se vodi kao nestala i imamo problem kod dokazivanja stradavanja pojedinih osoba. No, unatoč protoku godina, iz općine Tompojevci kažu da se i dalje nadaju da će, i to u suradnji s Ministarstvom branitelja, rasvijetliti sva događanja na području svoje općine tijekom Domovinskog rata i konačno dobiti odgovore na gotovo 30 godina postavljana pitanja. Dugo očekivani film iz režije Antuna Vrdoljaka, General, prikazan je u Vinkovcima u okviru 3. filmskog festivala glumca. Film je privukao veliki broj zainteresiranih u dvoranu gradskog kazališta Joze Ivakića. Radnja filma prati život generala Ante Gotovine, kojega je utjelovio Goran Višnjić. A u filmu možemo vidjeti i Mustafu Nadarevića, Natašu Janjić, Tarika Filipovića te Ivu Gregurevića. Film je sniman na autentičnim lokacijama, a pomoć u realizaciji pružila je i Hrvatska vojska. Film je osvijetlio istinu o oslobodilačkom ratu na tlu Hrvatske, a ratna tematika općenito je zanemarena u hrvatskoj filmskoj režiji, ali i u javnom životu općenito. Upravo iz tog razloga spomenuti film privlači toliku pozornost, rekao je povjesničar Josip Jurčević. Govori o hrvatskom domovinskom ratu i to je igrani film, a glavni lik je general Gotovina koji je, dakle, sudionik hrvatskog domovinskog rata, gotovo cijelo vrijeme, pogotovo odigrao ulogu u tijekom Oluje. A druga dimenzija je što je on zajedno sa generalom Markačem simbol svega što se događalo u smislu pokušaja krivotvorenja i događaja vrijednosti hrvatskog domovinskog rata na suđenju u Hagu.
Danas smo u prigodi pogledati film o koji se zove General, o generalu Gotovini, a ujedno je i prigoda prisjetiti se i dana kada je Hrvatski sabor proglasio neovisnost Republike Hrvatske i raskinuo sve državno-pravne sveze sa bivšom državom SFRJ. Kraj rujna i početak listopada već petu godinu zaredom u Virovitici rezerviran je za kulturu. I to radosnu, jer to je vrijeme kada Virovitičani mogu posjetiti desetak događaja u sklopu Frke, festivala radosne kulture koji u taj grad uvijek donosi dašak aktualnih i zanimljivih tema kroz događaje koji uvijek potaknu zanimljive rasprave i razmišljanja. Virovitički obožavatelji Boba Dilana napokon su došli na svoje. No ne kroz koncerte glazbene legende, već kroz jednu drugačiju perspektivu. Kroz onu gdje poznati pjesnik u svojim pjesmama koristi biblijske elemente, što je zaintrigiralo Matiju Štahana, novinara i kolumnista. Riječ je o vrlo jedinstvenom putu različitih načina izražavanja biblijske motivike kroz različite faze vrlo bogatog opusa Boba Dilana, koji je sam po sebi neobična intrigantna pojava u svijetu kulture i umjetnosti po tome što ujedinjuje svjetove koji donedavno nisu bili spojeni. To je s jedne strane popularna kultura, popularna glazba, s druge strane verificirana visoka umjetnost kroz Nobelovu nagradu za književnost koju je dobio 2016. godine. Upravo Štahan, polaznik doktorskog studija komparativne književnosti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, već 2 godine istražuje tu tematiku. Tema njegove disertacije bila je i tema predavanja održanog u sklopu ovogodišnje Frke. Moj pogled na razvoj biblijskih elemenata, motiva, aluzija, simbola i citata kroz njegove pjesme, kojih inače ima znatno više nego što bi površni slušatelji ili medijski prikazi dali naslutiti, u stvari otkriva i cjelokupan razvoj njegova stvaralačkog stila od početka do kraja. Jer poezija Boba Dilana ističe višestruko je zanimljiva iz glazbene i popularno-kulturalne, literalne i duhovne perspektive. Predavanje nazvano Smrtonosna doza spasenja, Biblija i Bob Dilan, može se tumačiti dvosmisleno. To je pošalica iznesena u jednom Dilanovu stihu gdje lirski subjekt traži spasenje i dobije smrtonosnu dozu, a što se može čitati i kao pomalo ironičan osvrt u jednoj rečenici na zapravo čitav zaplet Novog Zavjeta. On je jedinstveni po tome što je multidisciplinaran, dakle i glazbeni, i kazališni, i književni. Događaji su tu, ali također i rasprave i predavanja o raznim aktuelnim temama. Dotičemo se doista širokog kruga tema. Kao poveznica je ponajprije to što smo mi nazvali radosnom kulturom, znači pokušavamo širiti pozitivne vibracije, pokušavamo govoriti afirmativno o stvarima oko nas. Frka je festival kojim se Viroviticu želi obogatiti zanimljivim ljudima i ansamblima, a koju u sklopu svih događaja promiče jasne i pozitivne stavove, šireći ih na radostan način. Mi se trudimo da bude, dakle, i visoka razina kvalitete i uspjeli smo za ovih 5 godina stvoriti stalnu publiku, vjernu publiku, publiku koju nam naši gosti jako hvale, a uspjeli smo pokrenuti još neke druge stvari. Evo sad se nadamo da će jedna od tih predstava koja je bila kod nas, predstava Ivana Ožegovića, dolaziti i više navrata u Viroviticu. Iako je festival počeo prije 10 dana, do samog zatvaranja virovitičku publiku očekuje još nekoliko zanimljivih događaja. Imat ćemo jedan događaj koji se ne može klasificirati ni kao kazališni, ni kao glazbeni, ni kao književni, on je sve to odjednom. Radi se o fantaziji poetiki, jednom događaju koji prožima liriku Nikole Zrinskoga i Frana Krste Frankopana. Stoga, tko za sada nije posjetio manifestaciju, još uvijek može uživati u visokim dometima umjetnosti i kulture, u prijateljskoj i opuštenoj atmosferi. Toliko u večerašnjem dnevniku, podsjećamo još na izdvojene vijesti dana. U osnovnim i srednjim školama sutra započinje štrajk, mirenje sindikata i vlade nije uspjelo.
Kreće obnova zgrade u kojoj je smješten Arhivski sabirni centar Vinkovci. Projekt obnove vrijedan 1.800.000 kuna trajaće 2 godine. U Vinkovcima svečano otvorena smotra školskih zadruga. Kreativnost mladih zadrugara vidjela se na svakom koraku. Ovo smo radili od gline kao neke slagalice, ovo su morčići od papira, a ovo su ogrlice. Polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća u Tompojevcima obilježen dan stradanja mještana u Domovinskom ratu. Moj muž isto poginuo, pronašla sam ga u bunaru u Čakovcima, nažalost, ali s time eto, rešila sam problem da bi negdje imala svijeću upaliti. Dugo očekivani film iz režije Antuna Vrdoljaka, General, prikazan u Vinkovcima u okviru 3. filmskog festivala glumca. Dnevnik je gotov, ostanite i dalje uz naš program. U 20 sati pogledajte emisiju Život piše priče, u 20.30 Plavi džuboks, u 21 sat na programu je najnovije izdanje emisije O braniteljima, Domovnica, te nakon nje ponovno ispunjavamo vaše glazbene želje. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.